poštovani sudionici, poštovani uzvanici, dobrodošli na stručnu znanstvenu konferenciju o urbanoj i periurbanoj prirodi, maksimalno na strani prirode. Ovu konferenciju organizira javna ustanova za upravljanje prirodnim vrijednostima grada Zagreba ili Priroda grada Zagreba, već treći put. I stoga bih zamolila našu ravnateljicu, doktoricu Niku Dolenc, da nam se obrati. Dobro jutro svima. Evo, mislim da je još malo rano ujutro, pa treba neko vrijeme da se svi skupimo, ali polako će stići. Poštovana gospođo Macoko-Drvar, tu mi je negdje i gospodin Stipe Tutić, dragi kolege, drage kolegice, evo sve vas lijepo pozdravljam ispred javne ustanove za upravljanje prirodnim vrijednostima grada Zagreba i želim vam svima dobrodošlicu na treću konferenciju maksimalno na strani prirode. Ustanova već zapravo treći put organizira ovu konferenciju i organiziraju svake druge godine za redom. I nekako nam se čini da prilikom same organizacije konferencije stvarno vidimo tu potrebu da je konferencija stvarno i potrebna. Što se vidi zapravo iz toga da se na ovu konferenciju danas prijavilo 160 sudionika iz jedno 50 različitih organizacija, što stvarno nije mala brojka. Evo, program danas pokriva široki spektar tema iz urbane ekologije, što od stanja šuma, što od invazivnih vrsta, što od upotrebe okolišne DNA u istraživanjima, od raznih monitoringa vrsta, od krajobraznog planiranja pa sve do pitanja zapravo kako čovjek doživljava i vidi prirodu u samome gradu. Ukupno imamo 30 usmenih izlaganja i 23 posterska izlaganja, što je zapravo količina znanja koju malo koja institucija može sama proizvesti. I zapravo je tu ključ ove konferencije, a to je zajedništvo i to je zapravo ono što čini i nekako kvalitetno upravljanje, a to je da svi skupa zapravo i istraživači i institucije i udruge zajedno sudjeluju u kreiranju i u planiranju i upravljanju. Tako da se želim zahvaliti svima vama, istraživačima, što ste doprinijeli sa svojim radom, sa istraživanjem, sa time da zapravo ćemo mi na temelju vaših istraživanja koji neće ostati samo dio znanosti, već će služiti kao temelj za daljnje donošenje odluka i to je nekako, ja mislim, i ključ svega. Zahvaljujem organizacijskom odboru, zahvaljujem zaposlenicima ustanove na vrijednom trudu i radu. Zahvaljujem se na dolasku gospođi Dunji Macoko-Drvar ispred gradonačelnika grada Zagreba, koji je i pokrovitelj ove konferencije i zapravo je pokrovitelj svake naše konferencije, što isto nekako daje značaj da i urbana i periurbana priroda imaju prioritete u gradskim odlukama i upravljanju. Tako da, evo, prije nego što nastavimo dalje sa samim programom konferencije, ja bih vas molila da svi skupa zajedno pogledamo jedan film. Filmić je kratak, u trajanju je od 2 minute, ali taj filmić nekako objedinjuje sve ono o čemu ćemo mi danas ovdje pričati i zapravo prikazuje prirodu grada Zagreba. A nakon toga bi zamolila gospođu Dunju Macoko-Drvar da se u ime gradonačelnika obrati skupu i da službeno otvori našu treću konferenciju maksimalno na strani prirode. Evo, ja bih zamolila Božu da stisne play. Hvala. Ja sam priroda. Vječna, neukrotiva, nježna, a snažna. Možda me ne vidiš, ali tu sam, posvuda sam.
ima me i između betona, asfalta i stakla. Jer i vreva grana ja sam. Nadahnuće sam svakome tko me promatra otvorenog srca. U mojoj igri svjetlosti i sjena rađaju se ideje i snovi. Moja ljepota vidljiva je u svakom listu koji pleše na vjetru, u kapi rose na svitanje, u krošnjama stabala i gradskim parkovima, u snazi rijeke, u zlatnom sjaju sunca. Ravnoteža mi je zakon, u meni nema viška ni manjka. Sloboda, to je moj dah, pokret. Osjećam se u vjetru koji prolazi kroz grad, u pogledu prema nebu visoko iznad krošnje, u prostoru bez zidova. U meni je snaga tišine, strpljenja i opstanka. Ne treba mi dopuštenje. Ja uvijek pronađem put. Snaga sam i uvijek sam tu. Bogatstvo je u mojim darovima, u šumama, plodovima, tajnama koje otkrivam onima koji znaju slušati. Život sam. Pulsiram u svakom kutku grada, gdje sve se rađa, raste, mijenja se i traje. Ja sam nit koja spaja sve. Zemlju, vodu, bića i zrak. Gledaj me, zelenilo mojih šuma, šarenilo livada, plavetilo mog neba, vatreni zalasti sunca. Ja sam slikar čiji kist nikada ne miruje. Slušaj me, ritam mojih koraka na pločnicima, cvrkut ptica na tramvajskim žicama, šuštanje lišća pod nogama. Posvuda sam. Ja sam priroda. Urbana, svoja i prirodna. Hvala lijepo. Kao što je ravnateljica već najavila, ovaj skup se održava pod visokim pokroviteljstvom gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Tomislava Tomaševića, pa bi ja pozvala izaslanicu gradonačelnika, gospođu Dunju Macoko-Drvar, da nam se obrati i da otvori skup. Dobro jutro svima. Svima vama koji ste ovako rano zapravo došli, još uvijek je rano, vjerujem da će se ove stolice popuniti danas tijekom dana, s obzirom na to kakav je krasan program pripremila Priroda grada Zagreba, odnosno organizatori i organizacijski odbor ove krasne konferencije. Nakon ovog divnog filma mislim da ne treba posebno pričati o tome koliko je grad zelen i koliko zaista u tom smjeru idemo, međutim, evo, iskoristit ću ovu priliku pa ću vam kratko ispričati što sve radimo i što sve još planiramo raditi. Prije svega, naravno, moram reći da mi je veliko zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti u ime grada Zagreba, u ime gradonačelnika Tomislava Tomaševića. Zahvaljujem, naravno, organizatorima na pozivu i na prilici da i ja, ali i moji kolege koji sjede ovdje i koji će još danas tijekom dana doći, sudjelujemo na ovoj konferenciji. O klimatskim pritiscima na gradove vama, vjerujem, koji ovdje sjedite, ne treba posebno govoriti, a o rješenjima utemeljenim na prirodi također, tu sigurno vi znate i više od mene, tako da neću trošiti riječi na to, nego ću vam samo kratko reći što je nekakva perspektiva u kojoj se grad u ovom trenutku nalazi i što ćemo sljedećih nekoliko godina raditi. Dakle, mi održivost i zelene politike ugrađujemo u sve svoje razvojne politike i to počevši zapravo od samog početka, a to je planiranje prostora. Strategija zelene urbane obnove i program prilagodbe klimatskim promjenama su osnovni dokumenti zapravo koji nas usmjeravaju u razvoju zelene infrastrukture i stvaraju otpornost grada. Važna podloga su za buduće planiranje prostora i tu sigurno sad mogu istaknuti i agrikulturni krajobraz grada Zagreba, zelenu infrastrukturu i rješenje utemeljena na prirodi, koji je jedan dokument koji je izrađen kao temelj za novi prostorni plan grada Zagreba koji se evo u ovim trenucima zapravo već prilično intenzivno radi i očekujemo da će u sljedećih nekoliko mjeseci biti predstavljen i građanima grada Zagreba.
Inače, sustav zaštite prirode Grada Zagreba čine 2 gradska ureda i javna ustanova. To su Gradski ured za kulturnu baštinu i prirodu, dakle novo osnovani gradski ured koji je zapravo preuzeo dio poslova moga ureda i dio poslova Gradskog zavoda i naravno blisko surađujemo sa javnom ustanovom za upravljanje prirodnim vrijednostima Grada Zagreba. I tako smo onda, dakle, u prethodnih nekoliko godina stvarno napravili i niz konkretnih projekata. Jedan od tih projekata je gradski prozori u prirodu. Tim projektom revitaliziran je južni dio Parka Maksimir. U tijeku je, čak i pred kraj zapravo sada je i međunarodni Interreg projekt Resto River. On je usmjeren na obnovu riječnih obala i prirodnih riječnih staništa duž Dunava i njegovih pritoka, a u Maksimiru, dakle, mu je cilj jačanje klimatske otpornosti i prirodno zadržavanje vode u jednom dijelu parka. Provodi se i projekt Zagreb med cvjetjem, zapravo nedavno je počeo projekt koji doprinosi obnovi i očuvanju prirodnih područja Zagrebačkog Prigorja i jačanju bioraznolikosti i naravno zelene infrastrukture grada i gradske okolice. Zagreb je, kažem, s obzirom na ovaj film ne treba posebno isticati, već danas izrazito zeleni grad, približno 3/4 njegove površine čini zelenilo, to su u najvećoj mjeri oko 39% šume, a onda i svi ostali, dakle, ruralni i periurbalni krajobrazi. Imamo u ovom trenutku nešto više od 130.000 stabala na javnim površinama kojima upravlja Zrinjevac. Oni su naravno važan dio zelene infrastrukture i mogu reći zapravo da smo pojačali sadnju stabala posljednjih nekoliko godina, tako da smo od 2021. do 2025. dakle u zadnje 4 godine posadili skoro 30.000 novih stabala kako bi povećali naravno i taj zeleni urbani fond, ali i kako bi smanjili efekt toplinskog otoka. Posebnu pažnju posvećujemo u sadnji stabala u dvorištima vrtića, škola i time naravno onda isto tako doprinosimo zelenoj urbanoj infrastrukturi. I moram reći da izrazito pazimo naravno da sadimo autohtone vrste, da sadimo nealergene vrste i one koje su klimatski otporne, jer sad već znamo naravno da nam budućnost nosi još teže klimatske uvjete nego što je to sada. Imamo i neke nove inovativne metode koje doprinose zaštiti bioraznolikosti, pa tako sad evo planiramo i intenzivnije raditi na cvjetnim livadama, planiraju se urbane džepne šume, novi parkovi, zeleni koridori i krenuli smo dosta intenzivno i u vertikalno ozelenjavanje fasada. Posebno naravno brinemo o tome da i građani participiraju u našim politikama i u razvoju, u planiranju prostora, jer oni najbolje znaju što zapravo treba njihovim kvartovima, tako da smo jako sretni što, evo recimo takav pristup sad primjenjujemo i u planiranju novog velikog parka u Novom Zagrebu, u kojem grad uz mišljenja stručnjaka provodi sad i javnu anketu u kojoj prikupljamo i prijedloge građana, pa evo ako već niste, potražite tu anketu i sudjelujte. Svakako je važno da sudjelujete, posebno vi koji ste senzibilizirani na ove stvari i da nam pomognete u kvalitetnom planiranju tog novog gradskog prostora. Grad naravno sudjeluje vrlo aktivno i u europskim inicijativama usmjerenim na klimatsku neutralnost i u okviru programa Net Zero Cities izgradio je grad svoj Climate City kontrakt. To je jedan ozbiljan dokument, jedan strateški akcijski plan kojim smo postavili cilj postizanja klimatske neutralnosti vrlo ambiciozno do 2030. godine, što je 10 godina prije nego što smo planirali ranije, a 20 godina prije nego što to planira cijela Europska unija. Europska komisija nam je za taj projekt dodijelila Mission Label, eno tamo ponosno stoji tabla na ulazu u grad Zagreb i time smo zapravo dobili i dodatni prostor za korištenje europskih sredstava za provedbu zelenih i klimatskih projekata na kojima ćemo još intenzivnije raditi u sljedećem periodu. Neki od tih projekata bit će predstavljeni i danas, što kroz prezentacije, što kroz postere, pa vas isto
tako pozdravljam da to pogledate i vjerujem da će to isto tako pokazati da Zagreb i dalje ostaje maksimalno na strani prirode. I još jednom zahvaljujem stvarno svima vama koji svojim radom doprinosite svim ovim našim stremljenjima, očuvanju gradske prirode i veselim se da ću barem dio tog sadržaja možda danas vidjeti i čut od vas koji ste trenutno ovdje i ovime otvaram današnju konferenciju.